Sve je početkom 2020. krenulo kao mala, gotovo pa beznačajna novinska vijest. U Kini se pojavio dotad nepoznati virus. Već sutradan je ta mala vijest postala veća. Kroz par dana pretvorila se u glavnu vijest u svim svjetskim medijima. Nažalost, dugo je to i ostala. Zvuči nevjerojatno, no prošle su točno 3 godine od prvog slučaja zaraze korone u Hrvatskoj. 25. veljače 2020. hospitaliziran je prvi pacijent s COVID-om u Hrvatskoj. Nije imao teške simptome, no zbog nepoznate bolesti zadržan je u bolnici. Od tad do danas u Hrvatskoj je bilo 1,26 miliona zaraženih. No to je službeni podatak. Neslužbeni je vjerojatno i daleko veći. Preminulih od COVID-a ili sa COVID-om do sad je 17.950. Jako, jako puno. Mnoge je, vjerojatno mnoge smrti moglo možda spriječiti cjepivo, sigurno u početku kad je ono bilo jako djelotvorno. No zbog brojnih dezinformacija o cjepivu, otpor cijepljenju je bio ogroman. KB Dubrava je u ožujku 2020. određena kao COVID bolnica i od tad do danas liječili su preko 9300 najtežih COVID pacijenata. Kako su k njima stizali najteži slučajevi, u toj bolnici preminulo preko 2000 pacijenata. Mi liječnici kao i sestre jesmo pripremljeni na smrt. Na ovoliko je smrti bilo teško gledati bilo kome od nas. Imali smo i do 30 preminulih dnevno, kaže za 24 sata ravnatelj te bolnice profesor dr. Ivica Lukšić. Ne ponovilo se, poručuje pak svih 2000 liječnika i sestara te bolnice. Svog osoblja zaposlenog u KB Dubrava. Objavili smo nevjerojatne, dosad neviđene fotografije iz njihovih privatnih albuma. Jedna od tih fotografija prikazuje medicinske tehničare Mateju i Bojana koji 23. ožujka 2020. ulaze k prvom COVID pacijentu smještenom u Dubravi. Na drugoj fotografiji glavna sestra s intenzivnog odjela Danijela Kralj Husajna, iscrpljena nakon dugotrajne smjene od čak 17 dana. Dane i noći svi su oni provodili u bolnici, daleko od svojih obitelji, od svojih kuća. Teškim pacijentima svi su ti liječnici i sestre bili ne samo medicinska pomoć, nego i jedini prijatelji, odnosno jedina rodbina. Držali su ih za ruku kad je bilo najteže, dok je liječnicima bilo najgore od svega rodbini preminulih svakoga dana iznova javljati da njihovih bližnjih više nema. I ti silni sanduci s preminulima u hladnjačama pored bolnice. Scena je koju tamo zaposleni nikad neće zaboraviti. Dobro im se urezala u pamćenje. Ova je COVID bolnica i njenih preko 2000 zaposlenih nosila ogroman teret. Kažu da bi se film mogao snimiti po scenama koje su imali. Primjerice, situacija kad su shvatili da se kisik za pacijente ne može pumpati čak do 7. kata, pa su svi, uključujući ravnatelja, boce s kisikom trčećim korakom nosili u stepenice na vrh bolnice. Ili svake noći strah da neće imati dovoljno respiratora za pacijente kojima će se stanje sigurno pogoršati. U najgorem valu pandemije u Dubravi je bilo zauzeto 550 kreveta i 85 respiratora. Sve redom teški, najteži COVID pacijenti. Doktorima nema teže situacije od one nego kad mora gledati kako se pacijentu stanje pogoršava, a ne može ništa napraviti, kaže ravnatelj Dubrave dr. Lukšić. No uspjeli su. Nadljudskim su naporima uspijevali svakome pružiti ono što je bilo potrebno. I za svakog pacijenta pronaći krevet. Ravnateljstvo se osim toga bojalo je za psihičko zdravlje svojih zaposlenih koji su danonoćno radili. Postojao je strah da ne bude samoubojstava, psihičkih problema. Mnogi su zbog sagorijevanja ispadali iz sustava. 3 godine poslije, zaposlenici Dubrave žele što prije zaboraviti na najgoru dionicu svoga života i svojih karijera. Pandemiju COVID-a. Nikad im nije bilo teže, ni sami ne znaju kako su sve uspijevali, ali jesu.